Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. U 8. epizodi Studomat TV-a predstavljamo Studomat Viber stikere i donosimo savjete kako bolje upravljati studentskim financijama. Tu su i naše redovne rubrike sa korisnim studentskim savjetima, zanimljivostima, studentskim dešavanjima i mozgalicama. Imaš između 15 i 26 godina i želiš bolje upravljati svojim financijama i vremenom? Koliko puta ti se desilo da čekaš u redu da platiš školarinu ili neki drugi račun? Zar ne bi bilo super da sve to možeš uraditi dok piješ kafu sa prijateljima ili gledaš omiljenu seriju, bez bespotrebnog čekanja u redovima i uz samo nekoliko klikova? NLB osnovni paket za mlade donosi ti jedinstven paket proizvoda koji će ti pomoći da upravljaš svojim financijama i uštediš na mjesečnom i godišnjem nivou. I znaš li šta je najbolje? Naknada za korištenje paketa iznosi 0 km mjesečno. Kako bi lakše zakoračili u svijet financija, NLB banka kreirala je poseban paket za mlade, koji mladima omogućava da brzo i jednostavno koriste svoje financije korištenjem digitalnih kanala plaćanja kao što su elektronsko bankarstvo i m-banking. Pored navedenog, NLB osnovni paket za mlade sadrži dodatne usluge, otvaranje odnosno vođenje tekućeg računa, dostavljanje izvoda o tekućem računu putem e-maila, korištenje Mastercard debit i Visa Classic debitne kartice, korištenje usluga elektronske banke i m-bankinga, zatim NLB Pay i SMS uslugu. A korištenjem paketa uz niže naknade za provođenje transakcija putem elektronskog i mobilnog bankarstva ostvaruješ i značajne uštede na mjesečnom i godišnjem nivou. Ukoliko želiš podići novac na bankomatima ili plaćati na POS terminalima, ne plaćaš nikakvu naknadu, a radiš to jednostavno i lako putem platne kartice ili NLB Pay mobilnog novčanika u kojem je digitalizovana tvoja kartica. Zvuči sjajno, zar ne? Naknada za vođenje NLB osnovnog paketa je 0 konvertibilnih maraka mjesečno, što znači da mladi korištenjem paketa usluga mogu ostvariti značajne uštede na mjesečnom, odnosno godišnjem nivou. Aplicirati za otvaranje NLB osnovnog paketa za mladi mogu u bilo kojoj poslovnici NLB banke uz dostavljanje lične karte ili pasoša, prijave o mjestu prebivališta, odnosno boravka. Preostaje samo da posjetiš najbližu poslovnicu NLB banke ili www.nlb-fbih.ba i uspješno zaploviš u svijet financija. Sretno! Do septembarskog ispitnog roka ostalo je još malo vremena, a za najbolju zabavu i sakupljanje predispitne pozitivne energije preporučujemo posjetu Mostaru i Red Bull Cliff Diving svjetskom prvenstvu. Datum spektakla na Starom mostu je 27. august, a grad na Neretvi će biti 5. od 8 stanica Red Bull Cliff Diving svjetskog prvenstva 2022. Mostar je stekao status istinskog klasika Red Bull Cliff Diving svjetskog prvenstva, karakterističnog po vatrenoj publici koja odlično poznaje skokove te prelipom mostu s UNESCO-ve liste svjetske kulturne baštine. Sve informacije i vijesti o ovom događaju dostupne su na www.redbull.ba i www.redbullcliffdiving.com, kao i u našoj rubrici Studentska dešavanja na www.studomat.ba. Studomat preporuka. Putovanje vozom na relaciji Sarajevo-Mostar uvršteno je među 10 najljepših u Europi. Kupite svoju kartu i uživajte u ljetnoj avanturi. Sretno! Za sve ljude sa Halo Planeta duple gige cijelog ljeta. Koje su to korisne aplikacije koje će pametni telefon napraviti pravim studentskim saputnikom u koračanju kroz fakultetske obaveze? Ako ste jedna od onih osoba koja često panično traži svoj mobitel, aplikacija Clap Phone Finder je kao stvorena za vas. Dovoljno je da zaplješćete i Clap će aktivirati alarm na vašem telefonu i pomoći vam da ga pronađete. Koliko puta vam se desilo da 2 dana pred ispit saznate da nemate knjigu ili drugi pomoćni materijal koji sadrži jako važne informacije koje vas mogu koštati ocjene? Šta u takvim situacijama radite? Naravno, uslikate stranice koje vam trebaju, ali nije rijetkost da fotografije stranica budu mutne. Sa cam skenerom to se ne može desiti, a dodatni bonus je što sređene dokumente odmah prebacite u željeni format kao što je PDF. Pametan piše, a znate i sami ko pamti.
Ako su ceduljice na kojima zapisujete neke bitne informacije i obaveze prekrile čitavu vašu sobu, ova aplikacija je kao napravljena za vas. Osim što možete da vodite bilo kakvu vrstu zapisa, također možete snimiti glas, fotografisati dokumente, sortirati bilješke po tipovima obaveza i za svaku od njih podesiti vrijeme podsjetnika. Ukoliko ne koristite ove aplikacije, vrijeme je da ih instalirate na svoj pametni telefon i učinite svoj studentski život lakšim. I svakako, ne zaboravite instalirati i Studomat aplikaciju. Potpiši me, iz čega se uči? Imaš li uslov? Prijavi ispite. Ne mogu više da učim. Kako prođe na ispitu? Predavanje ili kafa? Koliko ste puta dobili ova pitanja od Raje sa faksa ili rodbine Željne Mahalske priče, jer će im informacije o vašim položenim ispitima i koliko vam je ispita ostalo do kraja promijeniti život. Od sada na ova pitanja možete odgovarati, ali ih i postavljati Raji sa faksa slanjem Studomat studentskih Viber stikera. Autor Studomat Viber stikera je sjajni mladi dizajner Armin Umanović, a besplatne Studomat Viber stikere možete preuzeti na www.studomat.ba. Koji vam se stikeri najviše sviđaju? Pridružite se Studomat Viber zajednici i pišite nam. Sretno na ispitima! Osim što je izvor zabave, rješavanje mozgalica i zagonetki ima i brojne prednosti. Rješavanje zagonetki i mozgalica jača vezu između moždanih ćelija, što pomaže u poboljšanju memorije. Logičke igre treniraju vaš mozak da vidi različite pristupe problemima. Možete li riješiti ovu Studomat mozgalicu? Pošaljite nam rješenje i pratite hashtag Studomat mozgalice. Posjetite www.studomat.ba i pratite aktualne konkurse za stipendije, prakse i studentske poslove. Za brži pristup informacijama, instalirajte Studomat aplikaciju za pametne telefone. Imate pitanje za Studomat ili želite predstaviti svoj studentski projekat? Pišite nam na društvenim mrežama ili na tv@studomat.ba i ne zaboravite se pretplatiti na naš YouTube kanal. Sve za studente na jednom mjestu. Studomat.ba